I pozdrav braće, dobrodošli novi klip. Danas ću vam ljud pokazati kako da se bolje grijete na svoj klima uređaj i kako da podesite mod i vrstu grijanja na vašem klima uređaju. Tako da braćo, prije početka klipa obvezno ostavite like i bacite subscribe, uključite zvono da ne biste propustili nešto slično. Ok, ovdje vidjet ćete na vašem daljinskom modu da vam piše mod i na tu gore listate znači vrstu temperature. U ovom slučaju tražimo grijanje, znači pritišćite na mod, sve dok umjesto ove gore pahuljice ne bude temperatura, tačnije znak sunca ili može pisati heat. Evo ga, sunce. Kao što vidite, to nam je znači grijanje, to nam je znači da klima grije prostoriju i može pisati heat gore. U ovom slučaju stavit ću vam ovdje na ekran da vidite kako to izgleda. I sada imate dole fan speed, znači brzina grijanja, odnosno ventilatora. Možete podesiti do maksimuma ili da stavite umjereno. Kao što vidite ovdje, znači gore na plus i minus riktate hoćete li više temperaturu ili ćete manje. Moja preporuka bi bila da stavite negdje između 25 do 23, pošto je to umjerena temperatura i s time nećete pregoniti, imat ćete toplu atmosferu u kući i bit će vam lijepo i prikladno u vašoj kući. Tako da ako vam se svidio ovaj brzinski klip i ako vam je pomogao, ostavite like i bacite subscribe i podijelite sa svojim drugarima. Mi se vidimo u nekom drugom klipu i čao!